U ovoj emisiji bilježimo jedno posebno razdoblje za gradsku knjižnicu Jurašić Gorić u Šibeniku. Dok traje obnova zgrade na Poljani, knjižnica privremeno radi na više lokacija. Zato želimo zabilježiti kako izgleda i funkcionira upravo sada dok je izvan svog poznatog prostora. Razgovarat ćemo o tome kako se radi u ovim uvjetima, kako se korisnici snalaze i što knjižnica da znači gradu. Možete li nam za početak predstaviti knjižnicu? Gradska knjižnica Juraj Šišgorić je nositelj knjižnične i matične djelatnosti u Šibensko-kninskoj županiji i ona ima dva osnovna programa, to je knjižnična djelatnost i izdavačka djelatnost. Gradska knjižnica ima zapravo svoju misiju da ispuni ne samo da bude informacijsko središte, već da bude i mjesto susreta, zabave, igre, druženja i svega onoga što se zapravo od Narodne knjižnice danas i očekuje. A svoju priču Gradska knjižnica Juraj Šišgorić je započela još davne 1922. godine i u svom stoljetnom životu ona se selila nekoliko puta na više lokacija da bi se 2006. godine smjestila u samom središtu grada, na Gradskom trgu na Poljani. Što Gradska knjižnica Juraj Šišgorić znači za Šibenik? Za grad Šibenik znači jako mnogo, upravo iz razloga što se nalazi u samom središtu grada. Ona je jako puno doprinijela kulturnom razvitku grada Šibenika. Od milja je građani znaju zvati i dnevnim boravkom jer rado u njoj borave. Zašto je knjižnica sada na više lokacija? Knjižnica se morala preseliti na više lokacija iz razloga što su se s vremenom počeli pojavljivati problemi na knjižnici, u smislu da nam je počeo prokišnjavati krov, da smo imali jako puno problema sa klimatizacijskim sustavom i s rasvjetom, pa smo u suradnji s gradom Šibenikom prijavili na javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava za obnovu zgrade sa statusom kulturnog dobra. I nakon toga bi knjižnica nakon same obnove trebala prijeći u viši energetski razred. Koliko je bilo teško preseliti odjele knjižnice? Odjele knjižnice bilo je jako izazovno za preseliti, budući da mi imamo jako puno građana, negdje oko 200.000 jedinica i trebali smo zapravo isprazniti i sav i namještaj i knjižničnu građu. Selili smo se negdje oko 3 mjeseca. S tim da smo morali pripremiti i one prostore u koje smo se selili, a oni su jako manji od naše knjižnice. Tako da gledajući sad unatrag, mogu reći da je to bio jedan izazovan i težak poprilično zadatak za same djelatnike knjižnice koji su to odlično odradili. Dok smo se selili, u isto vrijeme je knjižnica gotovo cijelo vrijeme bila otvorena za naše korisnike, tako da možda smo imali samo jedan kratki period da knjižnica nije radila od nekih svega možda 15 dana. Gdje se danas nalaze odjeli knjižnice? Odjeli knjižnice danas se nalaze na nekoliko lokacija. Evo upravo se nalazimo na dječjem i audiovizualnom odjelu. U samom smo središtu grada i dalje, nismo se puno odmakli, u ulici Fausta Vrančića. Dok se Narodni odjel nalazi na Maloj loži, točnije na ulici Don Krste Stošića 1. I imamo znanstveni odjel, on nam je malo dislociran, naime nalazi se u Mandarini na adresi Velimira Škorpika 6 i tamo se nalaze još neke naše službe poput službe računovodstva, obrade knjiga. Također koristimo i 2 spremišna prostora upravo iz razloga jer su ovi prostori jako mali za razliku od naše velike knjižnice, tako da smo morali pripremiti i 2 velika spremišta kako bi sva ta građa negdje bila dok je energetska obnova smještena. A također evo turistička zajednica grada Šibenika ustupila nam je svoja 2 ureda gdje su također neke naše službe. Kako su korisnici prihvatili ove promjene? Pa moram priznati da su korisnici jako dobro prihvatili ove novonastale promjene.
da su jako strpljivi, jako su susretljivi. Ako neko treba neku knjigu koju nemamo trenutno dostupnu na odjelu, oni se strpe dan, dva, naše kolege odu u spremište i nakon toga ih nazovu da mogu doći po građu. Postoji li možda i neka dobra strana rada na više lokacija? Pa teško je govoriti u ovim uvjetima o dobrim stranama jer mi smo navikli na našu lijepu zgradu i da imamo puno prostora, da možemo imati puno više aktivnosti i sadržaja. Dolaze li ljudi i dalje redovito u knjižnicu? Korisnici i dalje redovito posjećuju knjižnicu, ne bilježimo ni neki veliki pad broja korisnika. Od nedavno, odnosno 1. mjeseca imamo i omogućen besplatan upis za umirovljenike uz Silver karticu, a uskoro ćemo imati i još jednu uslugu, a to je besplatna dostava knjiga na kućnu adresu za osobe koji iz opravdanih razloga ne mogu doći. Ima li i sada događanja, radionica i susreta s korisnicima? Cijelo vrijeme dok smo ovako raspršeni na različitim lokacijama, redovito održavamo naše programe i usluge. Najviše upravo iz razloga što imamo jako veliku podršku drugih ustanova u gradu Šibeniku koje nam cijelo vrijeme rado ustupe svoje prostore, tako da ljudi ponekad kad ih sretnem znaju reći pa vas zapravo sada ima svugdje. Što građani mogu očekivati kada obnova završi? Kada obnova završi, građani mogu očekivati još ljepšu, bolju i energetski učinkovitiju knjižnicu. Danas smo vidjeli kako izgleda podstanarski život gradske knjižnice Juraj Šišgorić u Šibeniku. Iako je privremeno naseljena na više lokacija, ona i dalje uz svoje korisnike nastavlja ispunjavati svoju važnu ulogu. Kroz svakodnevni rad, susrete i sadržaje koje pruža gradu, naši reporteri zabilježili su posebno razdoblje njezinoj povijesti, a ova emisija ostaje kao traje dokument o neobičnom vremenu za ustanovu i za grad Šibenik.